Drage trenerice i treneri, molim vas za malo tišine, smjestite se, udobno sjednite. Dakle, prije narednog predavanja ispred udruge trenera dr. Dinko Vuleta će podijeliti priznanja za 2013. godinu. Priznanje za trenera godine za osvojeno 3. mjesto na svjetskom prvenstvu u Španjolskoj priznanje dobiva Slavko Goluža. Dobar dan, dobro jutro svima. Lijep pozdrav. Najprije bih rekao ovako, presretan sam što je puna dvorana ovdje. To je znak malo da smo se ozbiljili svi skupa. Ja sam predložio profesoru sljedeći put da bude veća dvorana ili da ovo proširimo. Ja se zahvalio svima onima koji su mene predložili za ovu nagradu. Poslije toga mojim igračima, sigurno kojih nije bilo da taj se rezultat ne bi ni napravio. A isto tako ću reći, čim sam ovdje znači da smo još uvijek u jednom velikom kontinuitetu, da smo u vrhu svjetskog rukometa i ja bih ovu nagradu htio podijeliti s vama, jer nije ovo samo moja nagrada nego i vaša. Hvala lijepa. U kategoriji priznanja za postignute rezultate u 2013. godini dobitnik je Vedran Čurak za osvojeno 2. mjesto na juniorskom svjetskom prvenstvu u Mađarskoj. Evo, zahvaljujem se udruzi trenera, kolegama trenerima koji su me predložili za ovu nagradu. Ovo je moja prva nagrada, a vjerujem da će ih biti još i sljedeće godine imamo svjetsko prvenstvo sa generacijom 94. godište. Nadam se da će isto biti medalja, vjerujem da će biti ona najsjajnija. Hvala još jednom svima. Priznanje za osvojeno 1. mjesto SEHA lige sa rukometnim klubom Zagreb Croatia osiguranje. Dobitnik je Boris Dvoršek. Evo, pozdrav svima. Zahvaljujem se na ljudima koji su me predložili za nagradu, zahvaljujem se na nagradi i ništa, idemo još 2 dana tu se malo zabaviti, družiti i uživati u ovom seminaru. Hvala puno. Dubravka Tunjić, dobitnica je priznanja za ulazak u finale Challenge kupa EHF-a. Dobar dan, pozdravljam kolege i kolegice. Zahvaljujem se na ovoj nagradi udruzi trenera, ali isto tako i vama kolege i kolegice koji ste tu. Ništa, kao što su rekli moje kolege prije, treba samo raditi, treba vjerovati u sebe. Meni je drago da sam ja ovo jedna, ajmo reći, od dama koja je nagrađena i da bude to jedan poticaj mojim kolegicama i svim drugima, odnosno da se dobro radi i da se da uvijek maksimalno najviše od sebe. Hvala lijepa. Vladimir Canjuga je dobitnik priznanja za osvojeno 3. mjesto na mediteranskim igrama u Turskoj sa ženskom rukometnom reprezentacijom. Lijep pozdrav svima. Ženska reprezentacija ne osvaja medalje kao muške selekcije i moramo biti ponosni na ovu medalju iz Turske, jer podatak da je bila samo Sonja Bašić iz ekipe koja je bila na olimpijadi, da su bile mlade cure koje igraju Hrvatsku ligu i da su
pokazala je zaista jednu veliku želju, borbu protiv eminentnih reprezentacija kao što je Španjolska, Crna Gora, Srbija, koje su bile skoro kompletne, i da se ne ponavljam da je to zahvala vama koji radite s njima u klubu. Ja nakon 30 godina rada u muškom rukometu znam da je ženski rukomet daleko iza muškog po rezultatima, ali ova godina je prilika da to popravimo. Znamo da imamo juniorsko prvenstvo, slušamo džingl svaki dan ovdje na prvenstvu koje se odigrava. Znamo da smo suorganizator prvenstva Europe s Mađarskom i da su gradovi Varaždin, Osijek i Zagreb, i to su prilike da se bar malo približimo muškom rukometu. Hvala svima. U kategoriji priznanja za dugogodišnji uspješan rad u razvoju rukometa u Hrvatskoj dobitnici su Frane Kovač iz Splita. Umjesto njega nagradu će preuzeti dr. Srhoj iz Županije Splitske. Zatim Mihajlo Abramović iz Osijeka. Da li je Mihajlo Abramović stigao? Nema ga, njemu ćemo onda naknadno uručiti nagradu. I Marko Bijuk iz Pitomače. Da li je kolega Marko Bijuk stigao iz Pitomače? Nema ga, evo i njemu ćemo naknadno uručiti, dakle, priznanje. Evo, čestitamo svim nagrađenima, nadamo se i sigurni smo da su oni to zaslužili svojim radom, djelom i postignutim rezultatima, i naravno sljedeće godine dolaze novi kandidati. Hvala im lijepo za sve što su učinili za hrvatski rukomet.